25 godina je prošlo od kad je Josip Jović izgubio svoj mladi život. Bilo je to na Plitvicama, a tada 22-godišnji redarstvenik bio je prva hrvatska žrtva u domovinskom ratu. Tim povodom danas u Aržanu, mjestu Josipovog rođenja i posljednjeg počivališta položeni vjenci, dok je svetu misu u župnoj crkvi predvodio fražarko Relota i mjesni župnik Donante Čipčić. Umirovljeni general HVA Ljubo Čezić-Rojs sjeća se svakog detalja tog krvavog uskrsa. Pokojni Josip Jović se dovezao u autobusu kojeg sam ja vozio na Krva na Plitice na sutrašnji dan prije 25 godina, točno ujutro kada su zapucali četnički odmetnici i dočekali nas u zasjedi. To je bilo negdje oko 5-5,5 sati i tada ovaj, su izišli pripadnici postrojbe za posebne namjene iz Rakitija, oni su išli na dalje čist teren i... E, pokojni Josip Jović je bio teško ranjen, i, nažalost iskrvario je, nije, bilo, nije se mogao spasti i do Zagreba je preminuo. Da Josipova žrtva nije bila uzaludna, mišljenja je pomoćnik ministra unutarnjih poslova Davor Blažević. U ovih 25 godina stvorili smo modernu, prosperitetnu, samostalnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Naravno da nam je jako žao što pokojni Josip nije s nama i svi poginuli hrvatski branitelji. Ali evo, to nam je zaista poticaj da i u buduće gajimo modernu i neovisnu i prosperitetnu državu. Kako smo sanjali i mi i Josip i poginuli hrvatski branitelji. Tih teških ratnih dana dobro se sjeća i Splitsko-Dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Sjećamo se i Plitvica i hrabrog odlaska naših hrvatskih policajaca, među kojima je bio evo, i naš domaći junak, pokojni Josip Jović. Znači, pucanj u hrvatsku policiju bio je pucanj i na Novu temeljenu republiku Hrvatsku, no zahvaljujući hrabrosti i odvažnosti evo, naših hrvatskih branitelja i prvog hrvatskog predsjednika i vrhovnika doktora Franje Tuđmana, naša domovina evo, uspješno je obranjena, oslobođena. Kao znak vječne zahvalnosti Josipu Joviću i njegovoj rodbini posebice pokojnoj majci Mariji, sutra bi Županijska skupština trebala donijeti odluku da se poshubno Mariji Jović dodijeli nagrada za životno dijelo. Akcija Plitvice, podsjetimo, izvedena je na uskrs 31. ožujka 1991. godine, te je poznata i kao krvavi uskrs. U